Hrvatska tvrtka AD Plastik proizvodi plastične komponente za automobile. Samo u Rusiji ima dvije tvornice sa 700 radnika kojima ostvaruje 25% ukupnih prihoda. Uvođenjem sankcija proizvodni pogoni su morali stati. Neke su stvari nesporne, znači zaustavljanje proizvodnje znači pad prihoda koji će utjecati na grupu. Isto tako slabljenje rublje ima određene posljedice s obzirom da smo dio sirovina koje uvozimo kupujemo za rublje koje prodajemo kupcima i imamo neki fazni pomak u usklađivanju cijena. I treće je rast cijena repromaterijala zbog poremećaja u logističkim troškovima i zbog rast cijena sirovina repromaterijala. Prema podacima Državnog zavoda za statistiku, hrvatske su tvrtke prošle godine na rusko tržište izvezle robe za 204,3 milijuna eura, gotovo 16% više no godinu prije. Među izvoznicima posebno je izložena hrvatska farmaceutska industrija. Primjerice, Jadran Galenski laboratorij skoro 40% prihoda ostvaruje na ruskom, a 8% na ukrajinskom tržištu. Izložene su pojedine grane hrvatske koje su bile propulzivne kao farma industrija koja je dosta izvozila u Rusiju, sada će trebati tražiti druga tržišta. Izložene su i neke druge tvrtke iz metalnog sektora. I ono što će biti poteškoća i o čemu će se morati pobrinuti prije svega vlada, jesu poteškoće koje će nama nastupiti jer je hrvatski uvoz iz Rusije prije svega energija, nafta i plin i neki metali i sirovine. Dakle, to može doći u pitanje. S 1. travnjem hrvatski će potrošači plaćati skuplji plin i struju. Termoelektrana Plomin proizvodi 9% hrvatske struje, koja se dobiva iz značajnih količina ruskog ugljena. Rude će morati potražiti na drugim, udaljenijim tržištima, što bi moglo povećati i cijenu. Iz Rusije uvozimo neke sirovine poput destilacije kamenog ugljena, kameni ugljen, gnojiva, mineralna gnojiva i jednako tako recimo bakar i aluminij. Evo, to je nešto ovoga što je također jedan segment o kome treba razmišljati da neke firme će ostati znači i bez određenih sirovina iz Rusije. Ne samo da je naš izvoz pogođen, nego se pojavljuje sada i nedostatak sirovina ne samo iz Rusije, nego iz Ukrajine. Izbacivanje ruskih banaka iz SWIFT sustava jedan je od najvećih problema hrvatskih izvoznika. Treba voditi računa o tome da sve tvrtke koje i rade u Rusiji najčešće su radile preko ruskih banaka, pa ih i ovdje ova stvar pogađa. Neki su imali kreditne linije kod određenih ruskih banaka koje su sada obustavljene. Druga stvar, kada govorimo o isporuci robe koje su već bile u tvornicama za ruske naručitelje, došlo je do problema isporuke tih roba. Isporuka je otežana, negdje čak i nemoguća. Ona je znatno poskupila jer odvija se isključivo cestovnim putem. Ruski turisti na svoja su odredišta dolazili uglavnom avionima, no zbog EU sankcija NATO više ne mogu računati. U rekordnoj 2019. godini ruski turisti ostvarili su 140 tisuća dolazaka i 850 tisuća noćenja. Agencije za nautičare već bilježe veliki pad interesa i otkazivanje ruskih turista. Po svemu sudeći, ove godine na hrvatskom Jadranu ruske turiste nećemo vidjeti. Marin Veršić, Al Jazeera, Zagreb.